Dobar dan, dragi učenici. Dobrodošli na još jedan sat hrvatskog jezika za šesti razred. Moje je ime Morena Rendulić, a danas ćemo se još jednom baviti i progovoriti o najdragocjenijem kamenu hrvatske pismenosti, Bašćanskoj ploči. Naime, sjećate se da smo prije nekoliko nastavnih sati govorili o povijesnome razvoju hrvatskog jezika i između ostaloga spomenuli smo i naučili smo nekoliko važnih, odnosno najvažnijih informacija o Bašćanskoj ploči, najznačajnijemu spomeniku hrvatske pismenosti. Jedan tekst o Bašćanskoj ploči imamo i u našim čitankama na stranici 148. tako da možete pripremiti svoje čitanke. U tome tekstu o Bašćanskoj ploči piše Darko Žubrenić. Najprije vas želim upoznati sa Darkom Žubrenićem. Naime, riječ je o hrvatskom matematičaru, o članu Hrvatskog matematičkog društva, profesoru na Fakultetu elektrotehnike i računalstva u Zagrebu, ali je riječ i o čovjeku koji je pisao o glagoljici i o hrvatskoj ćirilici, te je imenovan predsjednikom Društva prijatelja glagoljice. On je između ostaloga pisao i o Bašćanskoj ploči i jedan kraći tekst donijet je i u naše čitanke. Mi ćemo na temelju toga teksta moći ponoviti najznačajnije informacije o Bašćanskoj ploči koje mi već znamo, ali ćemo naučiti i neke nove primjerice. Tko su to bili najistaknutiji istraživači Bašćanske ploče, tko je Bašćanskoj ploči tepao i dao naziv da je to dragocjeni i dragi kamen, najdragocjeniji zapravo hrvatske pismenosti i slično. Prije nego što se krenemo baviti samom Bašćanskom pločom, prikazat ću vam nekoliko fotografija, i to fotografija znamenitosti, za koje ja vjerujem da ih vi možda već poznajete s nekih ranijih nastavnih sati. Naime, ovdje je riječ o kuli Nehaj koja stoji u gradu Senju, a koju smo već bili prikazivali i o njoj smo govorili kada smo čitali narodnu epsku pjesmu Ive Vara, Dva duždeva sina, pa smo govorili o Ivu Senjaninu. Na sljedećoj fotografiji prikazana nam je crkva Svetog Donata u Zadru, dok sam kao posljednju fotografiju izabrala arenu koja se nalazi u gradu Puli u Istri. Naime, kada želimo proučavati hrvatsku povijesnu baštinu, onda proučavanje te povijesne baštine uvelike ovisi o povijesnim izvorima, odnosno o ostacima koji nam pomažu u istraživanju te prošlosti. Hrvatska povijesna baština najbolje je očuvana upravo u brojnim povijesnim građevinama, a ja sam izdvojila neke od njih. Kada pak želimo proučavati i istraživati povijest hrvatskog jezika, onda nam o razvoju hrvatskog jezika kroz povijest najbolje govore spomenici i dokumenti koji su sačuvani. Vi neke od ovih spomenika već i poznajete zato što smo ih bili prethodno spomenuli kada smo učili o počecima hrvatske pismenosti, a smatram da će vam ovaj plakat dobro doći kao jedan pregled. Prisjetimo se da su Hrvati kroz povijest bili tropismeni i trojezični. Oni su pisali latinicom, glagoljicom te hrvatskom ćirilicom ili bosančicom. Također bili su i trojezični. Govorili su latinskim, crkvenoslavenskim i starohrvatskim govorom, odnosno jezikom. Ovdje su vam spomenici koji su pisani latinicom istaknuti u žutoj boji, oni koji su pisani glagoljicom u plavoj boji, a oni pisani hrvatskom ćirilicom ili bosančicom zelenom bojom. Nama je od svih ovih spomenika za danas najznačajnija upravo Bašćanska ploča. Pročitat ćemo sada tekst koji se
kao što sam već rekla, nalazi u vašim udžbenicima na 148. stranici, kako bismo ponovili ono što već znamo, ali i saznali nešto novo. Darko Žubrinić, Bašćanska ploča, dragi kamen hrvatske pismenosti. Bašćanska ploča vjerojatno je najznamenitiji spomenik rane hrvatske pismenosti. Potječe iz oko 1100. godine. Svojim razmjerima i težinom doista je dojmljiva. 2 puta 1 metar, 800 kg. Prema akademiku Branku Fučiću, najpoznatijem istraživaču ploče, kao i prema akademiku Eduardu Hercigonji, jezik je natpisa hrvatsko-čakavski s elementima liturgijskog crkveno-slavenskog jezika, a pismo je hrvatsko-glagoljičko. Ploča je polovicom 19. stoljeća pronađena u crkvi Svete Lucije u Jurandvoru pokraj Baške na otoku Krku. Od 1934. smještena je u zgradi Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti i svaki je posjetitelj može vidjeti. Prijepis teksta Bašćanske ploče u suvremeni hrvatski jezik sročio je Branko Fučić. Ja, u ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Ja, opac držiha, pisah ovo o ledini, koju dade Zvonimir, kralj hrvatski, u svoje dane svetoj Luciji. I svjedoče mi Desimir, župan u Krbavi, Martin u Lici, Pribinek zastupnik u Vinodolu i Jakov na otoku. Tko to poreče, neka je proklet od Boga i 12 apostola i 4 evanđelista i svete Lucije. Amen. Da tko živi ovdje, moli za njih Boga. Ja, opat Dobrovit, sagradih ovu crkvu sa svojih 9 braće u dane kneza Kosmata, koji je vladao cijelom krajinom. I bijaše u te dane samostan svetog Mikule u otočcu sa crkvom svete Lucije u jedinstvu. Bašćanska ploča ima 402 slova i 107 riječi, te je najveći hrvatski glagoljički natpis iz 10. 12. stoljeća. Sljedeća dva natpisa po redu veličine su natpisi Župe Dubrovačke, koji ima 102 slova i 24 riječi, Konovski natpis sa 49 slova i 15 riječi. Bašćanska ploča služila je kao lijeva pregradna ploha koja je odvajala prostor za svećenstvo od prostora za puk. Postojala je i desna bašćanska ploča, od koje su preostala samo 4 mala odlomka. Nalaze se u muzeju grada Zagreba. Jedan je ukraden. Među najistaknutijim su istraživačima bašćanske ploče Ivan Kukuljević Sakcinski, Franjo Rački, Ivan Črnčić, Vjekoslav Štefanić i Branko Fučić, pri čemu se godine navedene u zagradi odnose na važnije objavljene članke i knjige. Naziv Dragi kamen za ploču je dao Stjepan Ivšić, istaknuti hrvatski jezikoslovac. Akademik Ivo Frangeš izjavio je da je Bašćanska ploča u isto vrijeme i dokument i monument, povijest i umjetnost, neprestana sadašnjost našega jezika i našega bića, te da je sve u njoj hrvatsko, ime, jezik, kralj, zemlja i duhovnost. Na ovome plakatu koji je pred nama imamo prikazane informacije koje poznajemo još sa sata kada smo govorili o hrvatskoj pismenosti. Dakle, Bašćanska ploča je spomenik, dokument koji datira iz razdoblja oko 1100. godine. Ona je pronađena u crkvi Svete Lucije u Jurandvoru pokraj Braške na otoku Krku. Pismo kojim je Bašćanska ploča pisana jest glagoljica i to njezin prijelazni tip, dakle iz oble u uglatu glagoljicu. Jezik kojim je Bašćanska ploča pisana jest starohrvatski. Što se tiče samoga sadržaja te Bašćanske ploče, govorimo da
odnosno saznajemo na toj Bašćanskoj ploči da kralj Zvonimir daruje zemljište crkvi Svete Lucije i navode nam se dalje svedoci toga darovanja. Mi smo upravo to vidjeli i u ovome tekstu koji smo čitali, zato što nam je Branko Fučić, kojega je autor ovoga teksta istaknuo kao najznačajnijeg istraživača Bašćanske ploče i najpoznatijega, donio nam je prijevod, da tako kažem, Bašćanske ploče sa ovog starohrvatskog jezika na suvremeni hrvatski jezik, pa nam je jasno o čemu ta Bašćanska ploča progovara i vidimo da tu zapravo kralj Zvonimir daruje zemlju Svete, daruje zemlju kako bi se sagradila crkva Svete Lucije i dakle ovdje pišu opat Držiha to i opat Dobrovit. Također nam se u tekstu kazuje je li veličina sama Bašćanske ploče, što smo mi rekli da vi ne trebate znati. Međutim, ovdje u tekstu je istaknuto i spomenuta su još dva natpisa, samo da se usporedi koliko toga i koliko je zapravo velika Bašćanska ploča, a da svi ovi natpisi koji slijede nakon nje nisu je li toliko veliki, a svakako je i najznačajniji. Mi smo rekli kada smo govorili o njoj da nam je značajno i njezino ukrašavanje, odnosno da je ona označena, da na neki način kažem, ornamentom vinove loze, odnosno ukrasom vinove loze koji vidite gore, a zamjećujete da ima i neka napuknuća, međutim to nikako ne umanjuje njezinu vrijednost. Istraživanja su pokazala koja su se odvijala tokom dakle, stoljeća, da je postojala još jedna ploča, međutim da je ta ploča izgubljena, je li uništena, ali možemo samo pretpostaviti na koji način i kako je ona izgledala, jer od te druge ploče su sačuvana samo 4 mala odlomka koja se nalaze u Muzeju grada Zagreba. Nažalost, čak je jedan od tih odlomaka i ukraden, o čemu smo mogli saznati također u ovome tekstu. Danas Bašćansku ploču nećete pronaći na otoku Krku, iako crkva Svete Lucije i dan danas stoji dakle, u mjestu Jurandvor, i ako uđete u tu crkvu vidjet ćete repliku, kopiju Bašćanske ploče, a ako želite vidjeti kako izgleda Bašćanska ploča, to možete učiniti u Hrvatskoj akademiji znanosti i umjetnosti. Ono što novo saznajemo u ovome tekstu jest tko su to sve bili istraživači Bašćanske ploče. Dakle, najpoznatiji je bio svakako Branko Fučić, a osim njega tu su još i Ivan Kukuljević-Sakcinski, Franjo Rački, Ivan Črnčić, Vjekoslav Štefanić te Eduard Hercigonja. Istaknuti ćemo i reći nešto o nekima od njih. Što se tiče Stjepana Ivšića, on je istaknuti hrvatski jezikoslovac, a značajan nam je za istraživanje Bašćanske ploče zato što je upravo on dao Bašćanskoj ploči naziv Dragi kamen. Ivo Frangeš, također jedan od istraživača Bašćanske ploče, značajan nam je zato što je on utvrdio da je značenje Bašćanske ploče višeznačno, dakle da ona predstavlja i jezično, povijesno, ali i pravno bogatstvo. I vratit ću se sada malo unatrag na onaj plakat, zato što možete vidjeti ovdje s desne strane na slajdu da nam je prikazano upravo ta jeli važnost Bašćanske ploče. I sada valja zapamtiti zašto je Bašćanska ploča i povijesni, i jezični, i pravni spomenik. Povijesna je važnost Bašćanske ploče u tome što se
na njoj spominje ime kralja Zvonimira, a jezična ta što je to prvi hrvatski cjeloviti tekst koji svjedoče o tome da su Hrvati pisali glagoljicom i to na starohrvatskom jeziku, dok je ona pravna, njezina vrijednost u tome što iz teksta iščitavamo da je Baščanska ploča služila kao darovnica, odnosno da ona jest darovnica kojom je kralj Zvonimir darovao zemlju kako bi se na njoj sagradila crkva Svete Lucije. Dakle, Ivo Frangeš je taj koji je odredio ta tri značenja Baščanske ploče, a kao još jedno značenje svakako govori i činjenica da se ovdje spominje dakle vjera i pozivaju se na Bibliju, tako da nam govori i o katoličanstvu u Hrvata. Kada smo pregledavali na koji se to način razvijala pismenost u Hrvata, govorili smo o danima hrvatskog jezika, ali smo govorili i o čitavom mjesecu hrvatskog jezika i na ovome plakatu ima nekoliko zapravo primjera i nekoliko radionica koje se mogu provesti kao sjećanje na glagoljicu, na to hrvatsko pismo, i to su kreativne radionice, a mogu se provesti čak i na satovima hrvatskog jezika, ali možda čak i na nekim izvan nastavnim radionicama. Ja bih se ovdje samo zadržala na pojmu transliteracije, zato što je upravo taj pojam onaj koji će nam trebati u nastavku. Naime, transliteracija vam je objašnjena i u vašim čitankama na stranici 149. pod u ovoj rubrici nepoznata riječ. Pa se objašnjava da je transliteracija prenošenje slova jednoga pisma s pomoću slova drugoga pisma. Recimo, transliterirati možemo iz glagoljice u latinicu. Pa što to znači? Mi možemo, recimo, imati napisane neke riječi na glagoljici ili pak čitave rečenice i mi možemo te rečenice transliterirati u latinicu. Rečenice, te riječi mogu biti različitog značenja i možemo se glagoljicom igrati na satovima koji se ne tiču isključivo razvoja hrvatskog jezika. Vaš zadatak za domaću zadaću bit će upravo takve prirode. Naime, vi ćete trebati za domaću zadaću napisati najprije na latinici jednu rečenicu o Baščanskoj ploči, a zatim ćete tu rečenicu napisati i na glagoljici. Dakle, pročitamo za domaću zadaću još jednom tekst iz svojih čitanki na stranici 148. i 149. o Baščanskoj ploči i izvučete jedan podatak koji želite napisati na glagoljici, jeli. Ali najprije tu rečenicu napišete na latinici, potom je napišete na glagoljici. Možete se igrati i tako da onda te svoje rečenice, ali samo one napisane na glagoljici, pošaljete recimo prijatelju ili više njima, a oni vama pošalju svoje rečenice na glagoljici, a vi ih potom morate transliterirati na latinicu. Svakako bi bilo dobro da te rečenice kada napišete, uslikate i da pošaljete svojim nastavnicima, da oni provjere jeste li napravili sve kako treba. Da biste mogli to napraviti, vama je potreban ovaj prikaz glagoljičnih slova. Naime, u prvome stupcu, u svakom prvom stupcu vidite zapravo glagoljična slova, potom vidite latinična slova i u konačnici vidite i brojeve, zato što je glagoljično pismo služilo za bilježenje ne samo slova, nego i za bilježenje brojeva. Pa tako se je datum, recimo, pisao je li pomoću slova, također različitom kombinacijom slova, ovisno koji vam broj treba.
Ukoliko vam se svidi ovakav zadatak, a smatram da je prilično zanimljiv i djeca obično se onda navuku na glagoljicu i najlakše ćete naučiti neko novo pismo upravo pisanjem i ako ga neprestano koristite, onda možete riješiti jedan zadatak u svojim radnim bilježnicama, ali ovim radnim bilježnicama iz jezika. Dakle, u tim radnim bilježnicama na stranici 11. imate peti zadatak u kojem su neka imena pisana glagoljicom, a vaš je zadatak napisati ih latinicom. Evo, prikazat ću malo ovako. Dakle, na vrhu imate taj peti zadatak. Mislim da je isto zanimljiv i da ćete tako bolje uočiti. Neka slova čak podsjećaju na neki način i na današnja latinična slova, tako da ne bi se trebali imati problema kada je posrijedi samo pamćenje, dakle, glagoljice. Također u šestom zadatku je jedan kreativan zadatak koji možda možete iskoristiti i sljedeće godine kada budemo svi u svojim školskim klupama i u suradnji sa svojim nastavnicima možete i vi napraviti nešto od gline ili glinamola, plastelina ili sličnog nekog materijala. Vaše ove prezentacije zapravo će biti poslane vašim nastavnicima, tako da ćete imati ovaj pregled glagoljičnih slova, što će vam olakšati služenje njime. Također, razmislite malo, jer glagoljica vam dobro može doći i kao neko tajno dopisivanje s vašim najdražim prijateljima iz škole kada se vratimo u školske klupe. Ovime završavam naše današnje druženje. Hvala vam na pažnji i vidimo se uskoro. Srdačan pozdrav!